Bolnica Brestovac. Duh Ljerke Šram i ubijenih bolesnika koje se legende vezuju uz bolnicu Brestovac. Nekad najmoderniju bolnicu za liječenje bolesti dušnog sustava u ovom dijelu Europe. Sagrađenu na obroncima Medvednice. Njezinu je gradnju inicirao liječnik i novinar Milivoj Dežman. Prije svega iz ljubavi prema zagrebačkoj ljepoti i glumici Ljerki Šram, koja je bolovala od tuberkuloze. Umrla je Dežmanu na rukama, upravo u tom sanatoriju. Sanatorij je radio od 1968. godine, kada je zatvoren zbog promjene u zdravstvenom stanju i zbog novih medicinskih metoda liječenja tuberkuloze, a ubrzo nakon toga gradom se počela širiti legenda o tome da se na tom mjestu osjeća čudna energija i da Brestovcem lutaju duhovi. Mnogi tvrde kako je riječ baš o duhu prelijepe zagrebačke glumice. Ova tužna priča samo je jedna u nizu jezivih smrti koje su se nailazile na Brestovca. Brojne bolesnike, baš kao i Ljerku Šram, gušio krvavi kašalj u njihovim sobama na Brestovcu. No i tijekom Drugog svjetskog rata, Brestovac je poslužio kao bolnica za ranjenike, Njemce, domobrane i ustaše, ali i civile. Partizani su 1945. godine smaknuli sve pacijente koje su ondje zatekli. Osoblje su poštedjeli. To je mnogo negativne energije na jednom mjestu zbijeno u samo nekoliko desetljeća rada lječilišta.